Bratislava. Vasil brži od Andrića, još jedna opasnost, još jedna polukontra Hajduka, ali nije prošlo do kraja. Deranja. Deranja. Solo prodor Deranje. Evo mak pozicije. Deranja 2-0. Deranja 2-0. Je li to kraj? Je li to odluka o prvaku? Je li to točka na prvenstvo Hrvatske u sezoni 2003-2004? Deranja, ali kakav solo potez, kako izbačena Varteksova obrana na centru i onda realizacija, ledeno hladan Zvonimir Deranja baca ponovno u trans 35.000 ljudi i vidite da je bio pripremljen, došao je spreman za to da bude strelac, izvadio je ovu maramu u Hajdukovim bojama, stavio je na lice poput onog lika koji se vidi na zastavama na Hajdukovom sjeveru. Hajduk 2, Varteks 0, do kraja još 17 minuta. Kakav potez Zvonimira Deranje i kakav finiš njegove sezone u kojoj je putem radio prijemnika i TV prijemnika pratio utakmice svojih kolega. Prošao je tu kroz dvojicu, izašao je skroz ispred njega Vladimir Vasilj, ali Zvonimir Deranja dao je treći gol ove sezone. Hajduk 2-0 i sada počinje to iščekivanje kraja utakmice da bi počelo slavlje u Poljudu. Naravno, ako Varteks pod hitno ne da gol i time ponovno sve vrati u vode neizvjesnosti. Stipe, što se događa na klupi? Oduševljenje, naslov je zaista nadomak ruke, upravo se dogodilo nekako i ono što se i očekivalo. Deranja je zaista napravio sjajan potez, opravda svoju zamjenu, istina pod višom silom jer izašao je krpan zbog ozljede, ali zaista dao je taj drugi pogodak i Hajduk je na par centimetara od naslova. Preskakanje, pretrčavanje ograde, Hajdukovi navijači, evo jedan je već ušao u igralište, pa je tamo još jedan pokušava ući. U Hajduku su rekli da će pokušati učiniti sve ako rezultat bude povoljan za njih, da ne bude invazije terena Hajdukovih navijača, nego da to se sve zadrži tamo na prirodnim navijačkim mjestima, na tribinama, i da će onda ovdje početi nekakav zabavni program proslava, međutim čini mi se da od toga neće biti ništa. Albir Turković je izašao, ušao je Nino Bule. Na Mitua pa i sam može pokušati i ovdje si. Ivan Bebek odsvirao je kraj ove utakmice i navijači sa svih strana prodiru u teren. Hajduk je uspješno završio taj posljednji zadatak u ovoj prvenstvenoj godini u sezoni 2003-2004. Hajduk je pobjedio Varteksa 2-0 pogocima Bejića u 34. i Deranje u 73. minuti. Hajduk je došao do tog nedostižnog 78. boda u prvenstvu, postigao svoju 25. pobjedu ove sezone i slavi
peti naslov prvaka u samostalnoj neovisnoj Hrvatskoj ligi. Prvi put bilo je to 92. pa onda 94. i 95. Posljednji put Hajduk je bio prvak 2001. a još jednom se susret s Varteksom u zadnjem kolu pokazao sretnom, dobrom, dobitnom kombinacijom za Splićane. Hajduk je pobjedio 2-0 i ovi gledatelji koji su prodrli u teren, koji love dole suvenire, su početak slavlja koje će, vjerujem, u Splitu trajati večeras, noćas, ali i ne samo danas, nego sljedećih dana. Hajduk je prvak u seniorskoj konkurenciji, Hajduk je prvak kod juniora i kadeta, malo nogometaši, Split Gašperova su prvaci Hrvatske, dakle Split je nogometni broj jedan. Evo Stipe Sladoljeva i Mate Neretljaka. Mate Neretljak, jedan od najzaslužnijih ove godine za naslov prvaka, sjajne igre u obrani, kako ste vi doživjeli ovaj svoj naslov prvi u Hrvatskoj? A vidite, mi smo bili puno bolje, možda je bilo malo nervoze, možda svega, ali mi smo pobjedili, mi smo prvaci, ovo je za ove ljude ovdje. Hvala. Naravno, naša ideja je bila da čujemo što više ovih prvih reakcija, da su igrači još ruči, međutim, s obzirom na ove uvjete, vidite da to baš neće biti lako izvesti, ali tu je kapetan Hajduka. Kapetan Hajduka Srđan Andrić u odjeći koji inače nosi samo vjerojatno kad ga niko drugi ne gleda. Kapetane, kako ste doživjeli svoj naslov? Pa evo, ovo sve govori, mislim da je suvisno bilo šta reći na ovom. I za nas i za njih. Sjajna partija, sjajna cijela sezona Hajduka. Gdje ste bili najjači, gdje je najslabiji, gdje je... Pa ne znam, najjači smo bili po meni momčatski, a ovi 90 minuta zadnjih, mislim da je cijela ova sezona stala. Zahvaljujem svim igračima, zahvaljujem navijačima, jednostavno kažem, ovo je za nas igrače i za njih. Hvala lijepa. Hvala vam. Ćao. Da je na onom zidu iza semafora na Hajdukovom stadionu na jugu Poljuda već upisana brojka 2004 na onoj strani gdje se upisuju godine u kojima Hajduk osvoji prvenstvo. To je bilo upisano i prije ove utakmice, međutim u pokušaju da se to što više prizemlji, da se to što više ohladi, da se ne slavi prije nego što se i dođe do naslova prvaka, ta je brojka bila prekrivena jednim komadom papira ili bijele tkanine, ali nakon gola Deranje u 73. minuti, dakle 17 minuta prije kraja, to je netko tu zaštitu, taj osigurač je netko uklonio i sada zbilja je to, taj broj je povijesna činjenica. Hajduk je osvojio naslov prvaka u sezoni 2003-2004, u sezoni koja je bila puno preokreta, u kojoj je Hajduk loše otvorio sezonu, u kojoj je vrlo brzo dospio u zaostatak od 5 bodova u odnosu za jedinog pravog konkurenta iza Dinama, pa je onda to stigao, završio prvi put od kako je Hrvatske natjecanje u prvom dijelu na prvom mjestu postao jesenski prvak, imao veliki dio ovoga nastavka prvenstva, 5 bodova prednosti, sve to je 1. svibnja otišlo, raspalo se, Dinamo je izbio na prvo mjesto, ali 3 posljednje utakmice ipak su dale još jedan preokret, odnosno ključni dio finiša bila je ta utakmica u 30. kolu kada je Dinamo remizirao sa Zadrom u Zadru, a Hajduk je nakon poraza u velikom derbiju 3 puta uzeo pun plijen, osvojio maksimalnih 9 bodova i sa ukupno 78 bodova slavi ispred Dinama koji ima 76. Ove sezone 32 utakmice Hajduka, 25 pobjeda, 3 remija i 4 poraza, gol razlika 63-24 i jedan zbilja lijep završetak sezone koja nije baš bila
lijepa tijekom cijelog svog trajanja, zapravo koja je bila vrlo opterećena razno raznim sumnjičenjima, optužbama, čak i stvarima koje su često prelazile granicu ukusa. Međutim, završilo je ovako, završilo je na način da je Hajduk skupio najviše bodova, da je zasluženo postao prvak Hrvatske u ovom prvenstvu, a o svim anomalijama kojih je bilo i kojih će vjerojatno još biti, postoje ljudi zaduženi u Hrvatskom nogometnom savezu i u udruženju prvoligaša koji onda trebaju raditi svoj posao i nadati se da će tih anomalija i tih optužbi općenito zle krvi biti manje u sezonama koje dolaze. Hajduk iz Split Plave, evo tu i Alena Bokšića, ko god je mogao doći, nije propustio ovu utakmicu. Utakmica kao kruna sezone, 90 minuta kao finiš, kao šlag na torti koja se stvarala i pekla tamo od srpnja kada je počelo naše prvenstvo, i Hajduk će sljedeće sezone pokušati izboriti ono što naši klubovi pokušavaju svake sezone, ulazak u ono bogato društvo, u društvo privilegiranih i najbogatijih, najatraktivnijih, ulazak u Ligu prvaka. Vidjet ćemo s takvom i kojom momčadi, ali analiza poslije, bit će vremena za analize već večeras u našoj emisiji Hrvatska nogometna liga. Nezacija. Bespinezi iriš peta, rodilo se dite puka, iz ljubavi iz dišpeta. Kontra mraku, kontra sili, nareslo je kraj iz vode i trkalo do slobode. Trukali smo za Hajduka, mlado starog život cili. Trukali smo za Hajduka, pivajući na primili. Priko žica, on je gubi, on je tuka, njegova smo svi mi dica. Isti tvrdi kruh smo ili, znači na on puno više nego čau foje piše. Drukali smo za Hajduka, mlado staro živo cili. Drukali smo za Hajduka, pivajući na sve nestaje, svaka radost, svaka muka, život svakom svoje daje. Svi bi možda drugo bili, ma u jednom svak se slaže, od Hajduka nima draže. Drukali smo za Hajduka, mlado staro život cili. Vraćamo se opet uživo na piknik na poljudskoj travi, više od 1000 ljudi dolje na plohi za igru, ali i oni koji nisu imali hrabrosti ili mogućnosti spustiti se dolje, ne odlaze s tribina Poljuda. 35.000 ljudi, ne vjerujem da ih je više od 1000 ili dvije otišlo, jer ovo je naravno situacija koja se čeka cijelu godinu, za koju se igra, živi i navija. Završilo je onako kako su navijači priželjkivali i, kažem, zadnji zvižduk ove utakmice, zadnji zvižduk suca Ivana Bebeka iz Rijeke, značio je zapravo i početak velikog slavlja koje će se, kad završi ovdje na Poljudskom stadionu, koje će se preliti na ulice Splita grada i duboko u noć i sljedećih dana nazdravljat će se i slavit će
najbolju momčad u Hrvatskoj. Hajduk je dakle uspio, Hajduk je izdržao i ovu posljednju prepreku. Za Hajduk je sezona završena, a što se tiče naše domaće sezone kompletno, još ostaje saznati pobjednika Kupa Hrvatske, a bit će to Dinamo ili Varteks. Poštovani gledatelji, evo, pozdrav iz Poljuda, gdje još traje bitka za suvenire i gdje još traje slavlje na poljudskoj travi, a sve ono najbitnije sažeto je u dvije riječi koje su ispisane na stadionu, na semaforu splitskoga stadiona, a tamo piše Hajduk prvak. Pozdrav iz Splita. Dalmacije, hvala lipa. Hvala lipa Hajduku, hvala lipa Branku Grgiću. Eto, na kraju krajeva, prvo krećemo od prvog čovjeka Hajduka. Kako ste danas ovo sve doživjeli? Pa je, ali ja bih se najprije zahvalio našim igračima koji su stvarno podnijeli najveći teret tijekom sezone. Hvala trenerima Hajduka, hvala svima, uvijek uspje zajednički. A za današnju igru stvarno igrači su dali maksimum, dali su sve od sebe. I vidite koliko Hajduk znači Splitu, kolika je ta institucija. Evo, imao sam sreću u životu da u 4 godine dva puta doživim ovo. Dobro, recite mi sad, šta dalje? Mislim da ovaj Split, mislim da ova publika zaslužuje i nešto malo dalje, jedan korak dalje. Pa je, zaslužujemo dalje, ali budimo objektivni i realni, teško ćemo ići dalje. Međutim, idemo prvat u Ligu prvaka, to je naš san. To bi bilo, riješilo bi mnoge probleme kluba i ja se nadam da ćemo dati sve od sebe. Vidjet ćemo sad ko će ostati u momčadi, ko će doći i nastavit ćemo sad već nakon dan dva odmora već slagati kockice i pokušati se plasirati u tu Ligu prvaka. Ako ne, ove godine ima i Liga UEFA. Pa eto, u najmanju ruku vam želimo Ligu UEFA, a danas hvala lipo zbog cijele Dalmacije, ne samo zbog nas koji smo tu. Pa vidjeli ste kako gušta Split, ja mislim da ovo spoji cijele Dalmacije, tu je Zadar, tu je Split, Dubrovnik, iz Tivta su došli navijači, iz Ljubljane, Maribora i šta reći, ovo samo Split može. Dobro, onda ćemo nastaviti slaviti, hvala lipo. Hvala i vama, Bog. To njihova pobjeda, jer bili su uz nas, nosili su momčad, digli su je zadnja ova tri kola kad su vidjeli da je teško, da se, da ne ide, da nas lopta ne sluša. Isto tako poklanjam svima onima koji su radili protiv nas cijelu godinu, kojih ima puno, kako ovdje. Evo, nek uživaju u ovoj pobjedi, nek se vesele zajedno s nama. I što reći više, trebamo se pripremati, imamo par dana za slavlje, moramo nastaviti raditi. Evo, sad se nalazimo s onim koji ni jednu utakmicu nije izostao, koji stalno trče kad treba, koji stalno radi kad treba, pa pomalo ih i masira kad treba, dobro? Povremeno ih masira kad treba. Dobro, reci mi Sizgo, evo, kako se ti danas osjećaš? Pa kako se možeš osjećati kad osvojiš prvo mjesto? Pa dobro, znam, osvojili smo prvo mjesto, ali nekako bilo je sve do kraja napeto.
trebalo je samo držati sve u normali, držati ladne glave i samo možemo raditi šta hoćemo. Dobro, bio si na svim utakmicama, reci mi gdje je bilo najteže? Svaka utakmica je jednako teška, a pogotovo sad ovako pri kraju kad očekuješ nešto, kad si pun nekakvoga naboja i sad se na kraju isprazniš i više ne razumiješ ništa. Dobro, sad ćeš se ti odmoriti, nećeš više treba trčati. Hoću, odmori se cijela dva dana jer sad će ga pripremiti za reprezentaciju. A onda znači treba i sa reprezentacijom nešto osvojiti. A normalna stvar. Eto pa nek se ponovi Split, dakle da se u Portugalu dođe do prvog mista pa ćemo opet čakulati. Hvala. Hvala lijepo, hvala lijepo. Sigurno, ono... Jesi izgubio samopouzdanje kod poraza u Zagrebu? Ne, stvarno. Nada umire zadnja i to je najlakše se nadat. Nijanse, stvarno nijanse između dva kluba su odlučivali ove godine i hvala Boga smo to bili mi ovi put. Hvala. Dobro Dino, a kako usporediti Ameriku sa ovim našim tu? Da li tog ima u Americi? Pa nema to veze nikakve, ali ovakav... ambijent, ovakva ljubav prema svom klubu, to je da mi znamo nekad i pretjerati, ali da nismo takvi ne bili prepoznatljivi. Hvala vi. Evo, nalazimo se s jednim od najvećih, tako bar kažem, najveći na našim prostorima. Gospodin Tomislav Ivić ostavio je pečat u Hajduku, pamtimo, još uvijek te godine. Recite mi paralelu, usporedbu onog na starom placu i ovog danas. Pa ovdje nema, kad je ovakav ambijent danas, onda... je to tako reći slično. Prije smo bili u kutiju šibica, međutim danas je to rašireno, prošireno, što je normalno, jer kako ide vrijeme, tako nosi progres. Ambijent je bio fenomenalan, pobjeda je bila veličanstvena, a golovi su bili prekrasni. Hajduk je apsolutno zaslužio ovo prvenstvo. Istina je da je u toku prvenstva bilo uspinjanja, bilo i padova, bilo je svega onoga što prati jedno prvenstvo i prvenstvo osvojiti nije lako. Međutim, zasluženo je potpuno i ono je još vrijednije kad se gleda da je u stvari neizvjesnost ta trajala sve do zadnje utakmice. Pa mislim da je to i dobro za hrvatski nogomet, da onako netko se ne odvoji pa bude prvi. Nek malo ima špirita, to pogotovo mi Dalmatinci volimo. Apsolutno, tako i treba. Da vlada jedna neizvjesnost, jer kad čovjek rezultat unaprijed zna, onda neću ni gledati u utakmicu, sad ću rađe doma. Ali je bilo tako da je ovo prvenstvo bilo neizvjesno, do kraja uzbudljivo i Hajduk, mislim, sada treba da se orijentira, koncentrira na ono što će dogodine biti, jer imam osjećaj da je Hajduk bio maksimalno koncentriran na osvajanje prvenstva, što na drugu stranu možda te odvoji od nekih drugih momenata koje trebaš paralelno pratiti. Mislim da je Dinamo u ovom trenutku jureći ovaj rezultat ipak nešto pravio. I zbog toga je Hajduk će imati do godine jednog opasnijeg Dinama kao rivala, zbog toga što je nekako posložio jednu ekipu. Ja ne znam, Hajduk će sigurno napraviti svoj program za sljedeću godinu, ko će ostati, ko će doći, kakva će biti igra i tako dalje. Ali za sada, nemojmo ulaziti u filozofiranje, ostanimo kod ovoga i radujmo se svi. Hvala lijepo, treba proslaviti najprije. Hvala vama. Aha, idemo najprije u nove radne pobjede. Jedno od legendi. Dobro, kako legenda proživljava kad drugi osvajaju prva mislija? Neko oni osvajaju, mi nikad nismo pošteni osvajali. Niti smo koga varali, ovo je bilo po novinama. Ne da je bilo po novinama, moraju novinari živjeti, Bože moj. Te afere, to nas uopće nije interesirao. Drago mi je da smo se svi skupili, cijeli klub, i da je žive ovaj mjesec dan i da smo to osvojili što je trebalo. Nismo nikoga varali, osvojili smo prvenstvo, nikad pošteni. Dobro, Bogdan, bilo je puno lijepih utakmica, bilo je puno lijepih trenutaka sa Hajdukom, ali i danas si nešto diza ruke, baš sam promatra, skakas. A počne mora, suđa, prvenstvo u Hajduku, pa pustimo mi sad i financije i sve. Ovo je jedan doživlja lijepi, a vidi da nas je i Bog, lijepo, dan je lijepi dan, svi su prognozirali da će biti ovdje kiša. Ma ne može, sve smo poništili sa svojom voljom i snagom. Vidiš da je bilo lijepo vrijeme.
pol stadion. Pa nije pola sada, nikog nije tijeli ča. Ti to na svijetu ima. Englezi odluče za 3 minute, nema ispraznu, sve nema veze. Ne. Nigdje tog nema toga, samo ima u našem lipom u Splitu, pa ne govori šta ko hoće. Tako je, neka oni izviđu. Ne znam što ne, znaš šta, šteta je da Dinamo ovima gori prvo misli. Pa se ne znam ni za Baljan. Evo, evo, dovlačim još jednu legendu, evo još jedne legende, evo, evo još jedne legende. E, a dobro, pa kada smo se zadnji povijeti, a ovaj, što je ovo danas bilo? Što je ovo danas bilo? Ovo je bilo čudo, čudo u Splitu, prvaci, što hoćeš više? Drago mi je, kaj i tebi, nama svima, drago mi je da ovoga svita, ove jadne, odakle je došlo, svima ova svita. Neka našega svita, nek se radujemo, pogotovo mi je drago vidjeti ovako stare Hajdukovce, a mi malo stariji se sjećamo i onih starijih prvenstava. Mi se sjećamo, ali meni ovaj, najdraži mi je za njih, a to je ovaj, drago mi je radi Dinama, da nije oni prvi, jer ipak smo mi zaslužili. Vozili smo ispred njih 5-6 godina, 10, ko zna koliko je na kraju, hvala Bogu za to. Hvala lipa dragi moj prijatelju, ja mogu slobodno reći, ja ne znam, a vjerovatno je prepoznao veliki broj gledatelja moga sugovornika. Ne, hoćete predstaviti ili ne? Ne znam, ja mislim da ne bi trebali, ali ipak, meni je ipak 64 godine, ova mladost, ne znam me, ali ja sam odigrao tako jednog duga, puno i puno utakmica i to mi je čast. Ja sam odigrao možda jedno preko 400-500 utakmica tako duga, ali to mi nešto znači. Zvone moj, Bego moj, neka još proslavimo koju titulu. Ja se nadam da ćemo i dogoditi. Hvala. Ajde. Odnese sve, ja ne znam, vi ste dali na nekakav način život na terenu, a publika vas sad ovdje skinula. Ma dobro je, to je za njihovom njima za uspomenu, ja ih razumijem i najbitnije da smo prvaci, a ostalo sve nek ide korak. Baš mi je drago što vam mogu čestitati na osvojenoj tituli, a recite mi, je li ostajete u Splitu, priča se? Ne znamo, vidit ćemo, ima svega, polako, sad ovo da proslavimo prvo. Hvala. Evo, može u ime TV Dalmacije najprije čestitati na osvojenoj tituli, a i na povratku, to je, ne znam, nekako navijači vaš povratak shvaćaju onako kao nešto što se trebalo dogoditi. Vi ste vjerovatno vjerovali u vas, eto i svi ostali su vjerovali. Pa dobro, normalno da smo svi vjerovali prvenstveno u pobjedu i to, ali ovaj, ja isto moram reći da mi je stvarno drago posle moje duge ozljede u biti da sam se vratio na najbolji mogući način. Je na kraju, ali imam razloga da mogu slaviti. Pogotovo što sam postigao danas pogodak i stvarno, a ne znam, ja u biti svaki pogodak proslavljam emotivno i eto, ne znam. Ma dobro, lijepo je bilo vidjeti kako emotivno proslavljate pogodak, ali evo, mi smo tu nekako susjedi pa vas ja vidim kad vi ostanete, poslije svih trčete, trenirate. Dakle, željeli ste to i zbog toga treba biti svima nama drago da ste se vratili i zato vam hvala lijepo. Pa dobro, hvala vama, ali još jedan put ponavljam, bez gospodina Joška Vlašića koji je sa mnom radio, iza ove povrede, mislim da bez njega uopće ne bi ovo bilo, ne bi u stvari bio danas ovdje, sigurno. Zato mu stvarno veliko hvala. Dobro, a je li se ostaje u Splitu? Pa slušajte, još ćemo malo par dana slaviti i onda ćemo se odmoriti malo i vidit ćemo. Još je rano za bilo kakve prognoze i vidit ćemo, sjeći ćemo, dogovorit ćemo se, nije problem. Pa znam, ali ova publika očekuje sad nekakve evropske utakmice. Pa slušajte, čekaj nas prvo pripreme i onda što bude preko Lige prvaka, a vidit ćemo. Vidit ćemo. Bitno je da smo mi prvi i to je najbitnije u ovom trenutku. Eto, hvala vam lijepo. Ono što ti
Vidjeli ste sami, mislim, nema riječi, mislim. Ide samo proslavi vamo, pa ćemo se vidjeti. Evo, bali se ekipe. Snimaj. Snimaj ga. Dragi, reci li, a šta ću reći prijatelju, šta ću reći? Još ne znam šta sam doživio, još ne znam šta smo napravili. Stvarno, presretan sam, hvala ovoj publici predivnoj, hvala ovim ljudima. I još jednoga čeka moram spomenuti, a to je naš bivši trener Zoran Vulić. I njemu trebamo puno zahvaliti na ovom svemu, također kao i Petru Nadavezu, Nadavezi. Jesmo li prvi? I mi smo prvaci, šta reći, idemo piti, idemo slaviti. Hvala. Srđan Andrić, danas kapetan Hajduka, tvoj impresije nakon utakmice, što ti znači ova titula? Pa ne znam, vidjeli ste, ovo je za utakmice, stvari cijelu utakmicu. Ne znam, to stvarno nama igračima puno znači, mislim da smo to pokazali. Cijela sezona je stala praktički ovu jednu utakmicu koja nam je ili sve donosila ili sve odnosila. Mislim da smo pokazali da smo zaslužili biti prvi ovu sezonu. Od početka ste ušli sa željom da dobijete, vidjeli ste to, grizli ste od samog početka. Pa mislim da nismo ušli, mislim da... Kažem, sve je stalo ovu zadnju utakmicu, pobjeda nam je sve donosila, mi smo opet jednom, još jednom pokazali da želimo tu titulu, ja mislim opet da smo je stvarno zaslužili i poklanjamo je svima i našim navijačima i svima skupa u Splitu kojima to nešto znači. Piđo, sve čestitke i pridružite se. Hvala. Hrvoje Vejić, igrač Hajduka, neki dan kad smo se vraćali iz Osijeka prema Zagrebu, u autobusu si rekao sve bi dao da dam gol protiv Arteksa, je tako bilo? Je, tako je bilo i to sam ponovio par puta na Braču. Zglob mi je bio ovoliko nateka i nisam uopće znao hoću li moć. Dva dana praktički nisam ni trenirao, sad sam tu prije utakmice dobio injekcije, na poluvremenu dobio injekcije. Noga je otrnula praktički tu desnu, nisam ni osjetio, ali evo sreća livu sam osjetio pa je upao taj gol. Ne znam stvarno kako bi opisao ovaj završetak, ovo je da smo ga htjeli režirati mi igrači, pogotovo ja, da sam ga htio zamisliti ovako, ne bi ga bolje zamislio. Za mene u zadnje tri utakmice najvažnije dva gola sam zabio. Nakon te ozljede kad nisam praktički trenira tri tjedna, moram biti zahvalan Bogu i navijačima i Zadru svima što smo uspjeli osvojiti ovaj naslov. Nakon stvarno jedne dramatične sezone kad je počelo sve loše, uspjeli smo naći snage u sebi i okrenuti se u našu korist. Moram spomenuti i Torcidu koja je danas bila zaista veličanstvena. Pa ovaj dekor stvarno rijetko ko može napraviti ovo sa Tovanom na terenu na početku i kako su Deju pozdravili, žao mi je što nije mogao Dejo zaigrati bar zadnjih 5 minuta, ali evo, to je njegovo isto i od trenera Vulića, svi smo to zaslužili i idemo sad slaviti, ali treba proslaviti, treba se odmoriti i onda vidjeti šta ćemo dalje. Hrvoje, hvala ti i puno sreće. Hvala vama, pozdrav svima. Nino Bulina, podačka je Duka, što za tebe znači ova titula? Evo, dugo smo se mučili, ja skoro 3 godine, da doživim ovo, rekao sam neću iz Hajduka, dok ne osvojim, evo, vjerojatno neću ni otići kako je krenulo. Ali ovaj tjedan za mene stvarno dobar i rodila mi se moja čer, evo, poklanjam njoj ovo i ženi moje. Dragi, šta kažeš za ovo? A šta kažem, neponovljivo, oduševljen sam, ne mogu da se... Bravo! Okay. Toni! Ova impresija nakon ove titule, kako si emotivno proživljavao kroz cijelu godinu? A ne znam, treba sve da se slegne, vidit ćemo sutra, preko sutra kako se osjećamo. Ali nema puno vremena za slavlje. Treba nastaviti raditi jer premalo vremena imamo, a moramo se pripremati za Ligu prvaka i sve ono što dolazi. Momčad je danas ušla odlučna dobija utakmicu od samog početka. Ma vidilo se od samog početka, bilo je samo pitanje kad ćemo prvu šansu iskoristiti. Igore, hvala i nastavimo slaviti. Hvala i vama i zahvaljujem svim navijačima Hajduka, bili su predivni danas, ovo je fantastično bilo. Hvala. Branko Grgić, predsjednik Hajduka, ovo je vama već za vašeg mandata, već druga titula prvaka. Pa mi je ovo najljepši osjećaj koji čovjek može doživjeti u Splitu. Hajduk, ovakva erupcija slavlja, ja mislim, ovo spoj cijele Dalmacije, Hajduka, Splita i da samo ovo Split može. Split je to zaslužio, zaslužili smo svi. Čestitka svim mojim igračima na fanatičnom borbenošću danas. Evo ovako se gine i bori za Hajduka, za Split.
i ja se nadam da će građani nastaviti to cijeniti. Isto tako čestitka Peri Nadoveze koji odlično vodi ova tri kola ekipu. Nemojmo zaboraviti Zorana Vulića. Čestitka je Zoranu Vuliću svima nama koji smo zajedno participirali, Igoru Štimcu, cijelom upravi koji su zajedno participirali u ostvarenju ovoga cilja. Ivo Bego, legenda Hajduka, što za vas znači ova titula? Više niste kao igrač, sada kao navijač i jedan od onih koji su stalno uzbili u boju. Šta ovo za vas? Ja sam bio stalno sa Hajdukom. Ovo je meni jedna od najdražih dana u životu. A šta da vam kažem? Presretan sam, presretan. I oduševljen našim navijačima koja se nešto bodrila čitavo vrijeme. Pa to je čudo, pa to niko nema, takvu publiku. Kaže se da se za druge klubove navija, da za Hajduk živi. Ma, to je čudo, to se ne može zamisliti. Ja nemam riči, nema više ni dar govora da rečem jer sam oduševljen. Može, Vinko Baravić Capo, član upravnog odbora Hajduk. Što za vas znači ova titula? Ovo mi je velika sreća u životu, ovim godinama ovo doživit, pa ne mogu biti nego presretan. Hvala igračima, hvala publici, bilo je lijepo. Svjetitke... Ja sam danas najzadovoljniji čovjek na svijetu. Svjetitke je vama za sve što ste učinili za Hajduk. Hvala vam puno. Hvala. Sa Zagrebom, ali ne ovako. Šta ovo za tebe znači? Vlado! Vlado Balić, vratar Hajduka i Zvonimir Dranja, opet pogodak. Što za vas dvojicu znači ova titula, jedan pa drugi? Pa evo Zvone će prvi pošto on dao pogodak. A šta da ja rečem? A ništa, mislim, šta možemo reći, u stvari nakon ovakve divne atmosfere i u stvari drago mi je da sam nakon toliko mjeseci u stvari sudjelovao u ovom velikom slavlju i da sam možda malo i pridonio za naslov prvaka. Ne znam, stvarno zahvaljujem publici jer ovo samo može da živi igrač Hajduka i niko više. I... Ovo je tvoja druga titula. Pa je, hvala Bogu, druga, a vidit ćemo, ko zna, možda i bude još koja. Pa šta reći nakon svega, teška utakmica, vrlo je lijepo biti igrač Hajduka u ovom trenutku i mislim kad navijač Hajduka postane prvak države s Hajdukom da je to nešto najljepše u životu što mu se može desiti. A to se desilo od mene. Ako mislim, može. Možemo. Na bili kutak pričali smo... U Rijeci balon je išao otprilike ovako. Da. Sad si me zadivio, trebalo ti jednu 15 minuta do semafora i nazad kad je otišao balon. Jer ti to možeš barem malo brže? Ne, u onom trenutku je to bilo nemoguće. Čak mi je sudac Bebek... Pa je, daleko je ta lopta otišla, tako da i ona djeca nisu žurle, ja ne znam šta je s tom djecom. Šta je s tom djecom, srami bilo. Platit ćemo mi njima sok, a mi ćemo nešto drugo. Ne, sad se spremamo za ligu prvaka. Hvala. Ćao, Bog. Domenico Sizgoreo, fizioterapeut Hajduka. Što za vas znači ova titula? Puno. Ja momentalno ne mogu niti rečima opisati što mi znači ovo. Poslije svih ovih naboja, napetosti, nemira, guranja, turanja, podmetanja. Došli smo do kraja, napravili smo svoje. Koja vam već titula ste u Hajduku? 17. 17? Je. Iskrene čestitke i pridružit ćemo se slaviti. Hvala. Dejan Čunica, možemo još uvijek reći igrač Hajduka, iako zadnjih par utakmica nisi igrao, znamo zbog čega. I ti si učestvovao u ovoj tituli i dao svoj obol i tekako. Pa je, slažem se s vama, bilo je teško ovih 5 mjeseci gledati svi igrače i znati da ne možeš pomoći. Sigurno da mi, da mi je bilo jako teško. Tek sad vidim u biti koja je razlika da je biti igrač najmanji problem od svega onog od drugog ostaloga i tako se i to meni ostvarilo. Međutim, zahvaljujem prvo prije svega navijačima koji smo uručili za nas igrače, možda najbitniji trofej u karijeri i ovaj standing ovation koji sam doživio pred 1000 ljudi. Mislim da je to u biti najveća satisfakcija i najveće moje zadovoljstvo koje sam mogao doživjeti na kraju karijere. I stoga zahvaljujem svima koji su mi tu priliku uručili. Čestitamo na tituli i na Hajdučkom srcu. Hvala lipa. Komentator Hrvatske televizije, lice koje inače viđamo na drugoj televiziji nego na ovoj našoj lokalnoj televiziji Jadran, Željko Vela. Kako ste vidjeli ovo prvenstvo i u današnjoj utakmici? Pa jedno vrlo neizvjesno prvenstvo, ali izgleda da Hajduk
u takvim prvenstvima osvaja naslove prvaka. Podsjeća me na ono prvenstvo 2001. kad je bio prvak, isto je stizao cijelo prvenstvo bodovnu razliku od Osijeka i Dinama i na kraju postao prvak. Ove godine je rano stigao, ali onda je i izgubio rano. Međutim, izgleda da se pokazala taktika. Moraju Hajduk i Varteks igrati zadnje kolo i ja komentiram utakmicu i to je siguran prolaz. Kako ste vidjeli Hajduka danas? Super motiviranoga, rastrčanoga, borbenoga, nošenoga publikom i dosta teško je ovdje moglo ispast drugačije od ovoga, iako je Varteks igrao dobro. Hvala vam na izjavi, čestitke i vama na vašem radu i vođenju na Hrvatskoj televiziji. Hvala također. Veliki Arić, napadač Varteksa, atmosfera za vas možda malo neobičajna, vi u Varaždinu niste navikli na ovakvu atmosferu. Pa slušajte, pa nismo normalno da nismo navikli, jer imamo ovakvu publiku kao što ima Hajduk. I to su danas i pokazali, pokazali su pretprošle 2001. ja mislim u Varaždinu kada su došli u velikom broju, gdje sam ja kad sam izašao mislio sam da sam na poljudu. I sada su dokazali fantastičan ambijent i ja čestitam Hajduku i što ima ovakvu publiku i što osvojio trofej i zaslužio i on i publika i igra. Hvala vam i sretno. Aj, hvala vama puno. Leon Benko, napadač Varteksa, kako ste tebe dojmila ovo utakmicu? Ma evo, Hajduk je sigurno zaslužio prvenstvo Hrvatske. Ja mislim da su zasluženo pobjedili nas ovu utakmicu, makar mi smo isto imali svoje prilike, ali svaki čas Hajduku ja bi im iz sveg srca čestitao. Vi ste ovim izgubili šanse i za kupu UEFA? Pa nismo, sad igramo u srijedu uzvrat finale kupa protiv Dinama. Ja mislim da bi mogli tam iznenaditi i ja se nadam da bi mogli tu utakmicu dobiti. Sretno. Hvala. Zlatko Dalić, bivši igrač Hajduka, sada pomoćni trener Varteksa, šef struke u Varaždinu. Kako se vas dojmila ova utakmica? Pa evo, prvo bi iskoristio prigodu i čestitao Hajduku na osnovu naslov prvaka, mi smo ga služili. Danas zaista pred ovakvim ambijentom, pred ovakvom publikom nisu mogli zakazati, nisu mogli podbaciti. Ja im čestitam, Varteks je se tu predstavio koliko je mogao. Nama je još bitan u slijedu kup da pokušamo praviti nešto više. Da osvojimo kup, to je bio naš jedan vrhunski domet. Ovo prvenstvo je bilo tako da smo mi bili malo slabiji nego što smo inače bili. Uhvatili smo Ligu 6, Hajduk je imao prednost koji je na kraju ispustio, ali na kraju je zaslužio svoje prvenstvo. Jesu li vas prosili Torinci kad ste vidjeli Torcidu i sjetili se dana kad ste igrali u Hajduku? Pa ja sam neko puta prošao ovakav ambijent i ovo je bilo poznato i znao sam šta očekuje moje igrače ovdje. Nažalost, oni nisu to izdrali taj pricak, ali zaista ovo je jedan veličasan ambijent i sve čestitke Torcidi, Hajduku i ljudima koji su organizirali. Hvala. Hvala vama. Ja gledam Bili Kutak, koga ne gleda, promašio je, to dobro. Điro Blažević, nakon osvojene Hajdukove titule? Pa mislim da danas je Hajduk sa pobjedom nad mojom ekipom, rekao bi zasluženo osvojio titulu državnog prvaka. Ova divna publika, kako se rijetko vidi i u svijetu, ona je to apsolutno zaslužila. Ja ću iskoristiti priliku da im se zahvalim, jer Čiro Pederu, Čiro javi se, Čiro se javio, nije bilo što se javljaš Pederu, nego su mi odgovorili pljeskom i veoma sam dirnut. I još jedan put više im čestitam, jer su uistinu nosili svoju ekipu tokom svih 90 minuta. Prema tome, Hajduk je logično pobjedio i zasluženo osvojio titul državnog prvaka. Moramo malo se osvrnuti na vaš sljedeći susret, to je u srijedu. Hajduk je svoje završio svoje prvenstvo, međutim vi kao trener imate priliku uzeti kup Dinamo, pa na neki način, ja ću kazati, osvetiti se ili nešto drugo napraviti svom kumu. Pa mi ćemo sve učiniti, ja se uzdam u fenomen kupa u kojem gotovo uvijek slabiji pobjedi. I ja se nadam da ćemo mi u ovom susretu imati malo više šanse nego što smo to imali danas. I bio bi uistinu neopisivo sretan ako bi ja ovim divnim ljudima u Varaždinu donio toliko željeni i čekani trofej. A mi ćemo se sad kratko još vratiti na susret ovdje. Prvi zgoditak Vejića, kako ste ga vi vidjeli?
pa on je za jednog obrmeno igrača jedan šedevr, rekli bi Francuzi, jedan remek dijelo. On je tako visoku loptu poklopio i jednom možda i najboljem golmanu u hrvatskoj ligi, što je Vasilj neobranjivo zakucao. Vi ste vodili igrača kojega svi zovemo Popaj, dakle Zvonimir Deran, evo nakon skoro godinu dana vratio se i postigao vam izgoditak. Ja sam uvijek vjerovao u Deranju. Uvijek sam vjerovao i sa mojim kolegom Lukom Radmanom i danas sam razgovarao i on mi je upravo rekao samo da vam Deranja ne uđe u meč. I stvarno onaj njegov trk od 40-35 metara je bio nezaustaviv i nada sve u realizaciji, u konkretizaciji je bio toliko staložen što nije njemu baš shodno. Ja gledam Bili Kutak, koga ne gleda, promašio je to dobro. Pero Nadoveza, legenda Hajduka, bivši igrač Hajduka, kažu zaposlenik Hajduka koji je ušao u zadnje tri kola i svoju titulu. Nakon dva kupa koje imate s Hajdukom, sad je titula. Je, u karijeri se okitila zadnja ta titula, najljepša. I mogu biti zadovoljan. Sad kad se to završilo, međutim ovih 12 dana bilo je dosta problema, dosta nervoze, dosta odgovornosti, jer smo ušli jedan vrlo odgovoran završni dio prvenstva. Obećali smo, ja sam obećao da moramo dobiti sve te utakmice i nismo ništa drugo ni razmišljali, i igrači i ja i kompletno cijelo okruženje naše. Uspjeli smo, darovali smo ovim fantastičnim navijačima trofej sa velikom težinom, ali oni su naš isto danas 12. grad bili. Ja još jednom od srca zahvaljujem. Atmosfera bila većenstva na to, ne može puno klubova u Europi, pa u sudjem sljedećih šire napraviti. Pa nema šanse, ovo što možemo mi napraviti ovdje u Splitu, to ne može niko i mislim da su se danas naši igrači na isti takav način odužili toj publici i ja čestitam i jednima i drugima. Šta kažem, ponovno još jedan posta smo Hajduku darovali jedan prekrasni trofej, pogotovo kad nam je rival do zadnjeg momenta bio jedan isto jaka ekipa Dinamo. Mi kao ekipa Bila Kutka čestitamo i vama, jeste uleteli u zadnji trenutak i uspjeli ste onome zbog čega u biti i došao do ove promjene. Tačno, slušajte, ja sam ispunio zadatak, šta uvijek i ne možete to napraviti u svom poslu, međutim, evo ja sam sretan zbog te stručne strane, da sam u zadnjem momentu kao vojnik, kao namještenik kluba pomogao i bez obzira što se ja ne želim i neću da kitim lovorikama sam, za ovaj uspjeh, svi su strahovito zaslužili od uprave, igrača, struke prije, sada, administracije, omladinske škole, medicinske službe i kažem na kraju ipak, najjače naše oružje, to su naši navijači. U ovog trenutka prisjetio bi se i trenera donedavnog Hajduka Vulića, njegovog pomoćnika Prali. Sigurno, ja sam stalno sa Vulićem u kontaktu, on je meni bio igrač, kad sam njemu bio trener, mi smo u jednim normalnim kontaktima i tu nikakvih problema između njega i mene nema. Nekoga uprava postavi, nekoga uprava skine, to je na koncu naš dio našega posla i ako želimo da se bavimo s tim poslom, moramo biti uvijek spremni na ta iznenađenja, smjenje, dovođenja i tako dalje, tako dalje. Šepere, hvala vam i sad svi skupaj guštavimo i stavimo. Hvala vama. Prvi komentar, hajde u prvac. Veličanstvo da vam srca čestitka svim našim igračima koji su od prvog do zadnjeg trenutka hrabro i odlučno, čvrsto i uvjerljivo grabili u pobjedu, ali još više čestitka publici koja je od prve utakmice do zadnje od danas na veličanstvenom nastupu vodila Hajdukovci. Neka im je slavu i čast. Šta da rečem, prije toga hvala u predivnoj splitskoj publici koja se dobila do šampionice, tako da hvala igračima, hvala svima, nek se kupe cijeli, da se cijela Dalmacija veće. Tvoji prvi dojmovi, Hajduk je prvak. Pa u svakom slučaju sam sretan nakon ovakve završnice prvenstva gdje smo dokazali, pokazali da smo najbolji i to u čemu, u nogometu i na terenu. I publika bila fenomenalna. Tradicionalno smisla publika ne može paliti sa predvodnikom Torcinom koja uvijek u ovakvim utakmicama da svoj doprinos. Kako se osjećamo? Nakon svih strahova, svih nadanja, sve ove utakmice u zapravo sve skupa saberete prvi dio za mi očekivalo se puno više golova, ali na kraju nakon onoga gola Deranja ja mislim da smo svi skupa već završili priču izvrstvo, evo čestite momcima na trudu, na zalaganju cijelom vodstvu kluba naravno i treneru našem Vulići, evo sam nadovezan svima, mislim da ovo izvrstvo, evo jedna radost.
divno, osjećam se fantastično, sretno. Posebno mi je drago što je beskrajno veliki doprinos Zadra u ovoj pobjedi. To je pobjeda sporta i amaterskog duha, pobjeda pravde. Sretan sam, sretan svima i sve to bilo. Mislim da su emocije bile velike i da je teško sada mać riječ. Zao, mislim, ovo pobjeda svi naš. Nije bitno ko na kruču, najvažno je hajde više od ikona. Bili to zbilja ovog nas. Prvi komentar. Isto je redno, najsretniji dan u mojom životu. Gospodine Kodnar, vaš osjećaj? Drago mi je da smo dobili pošteno, nikoga nismo pokreli, ovo je sve je bilo po novinama, to je bilo, pa dobro, malo reklame, pip. Ali mi smo nikad nismo poštenije prvenstvo dobili. Bogu hvala, to smo toliko čekali i radujemo se svega srca i Hajduku zaista zasluženo dobio, nema nikakve mače na rezultatu. Sretan sam, dragi sam sa svi prijatelji. Pa mislim da smo danas svi sretni, opet Nikola je u Splitu i svi smo sretni i zadovoljni, mislim da su cijela ekipa koja vodi klub na čelu sa predsjednikom Štimcem, sa Vuljićem, njegovim družikom Pralijom i na kraju sa Nadežom, sa igračima svi zaslužni i vidimo se danas, ovo je stvarno predivno i mislim da bi trebali se malo pojačati više, probati na pravcu Ligi prvaka jer gdje se malo zaigra, se nešto desi, ovaj dekor, ovaj stvarno. Pitam vjerovali ne sretni nego mnogi od onih koji su vam se prikazali da su sretni. Ima i toga? Ima i toga koji glume, ja zaista ne glumim, zaista sam sretan i mislim da Hajduk sada treba sačuvati ovaj tim, da treba pojačati ovaj tim, da se sad grad, županija i šira regija moraju družiti oko objedinjavanja svih snaga i da Hajduk uđe u prvenstvo Europe snažniji, jedinstveniji, moćniji. Ovo je bila jedna impasna utakmica, nije bilo lako, vidjelo se da ne ide. Ja sam osobno presretan što je na ovakav način završeno jer mislim da je čisto bez mrlje, da nikad ne može u ovoj tribuni sad govoriti, da je bilo prekrasno od ambijenta suđenja do ponašanja igrača, na kraju krajeva i eurogolom, ono što je zabio Venić, koji će vjerojatno pamtiti cijeli život, i onda igrač koji je moj, to svi znaju da mi on duši, čekao sam, naprozvao sam ga Gerd Miller davno, imao je tragično momak problema, međutim kad se slučio prema golu znao sam da ne može kurati. Mislim da je to od trenutka zapravo sve riješeno i sada bi trebali svi zajedno malo sve po našem nogometu ovu crtu vidjeti ko kida granu na kojoj se sjedi i nastaviti raditi, stvarati, igrati u veselju, happeningu, a ne u ovim slikama koje smo zadnje vrijeme slušali o ovim izjavama, prljavštini do neba. Mislim da to ne treba nikome jer onda jedino možemo očekivati u čistoj situaciji ovoliko gledatelja i ovaj ambijent. Danas je ovo bilo nešto nezaboravno. Ja sam puno toga prošao s Hajdukom, moram pitati, ali ovo je posjetilo na 71. godinu, kad je Hajduk poslije 16 godina osvojio titulu, kad su svi došli u bijelo na poziv današnjeg gosta kluba. Danas je to bilo isto, bili ste veselje, radosti navijača i mislim da su igrači Hajduka danas je stvarno darovali ovu titulu. Hvala svima od Munića koji je dosta toga obavio ove godine, moramo biti pošteni, do nadoveze koji je na kraju smirio malo situaciju, mislim da je to bilo potrebno, to su iskustva, to su iskustva i to su godine. To su naše godine kad možemo neke stvari drugačije vidjeti, postaviti, mislim da je ta noć u pravom trenutku dobila taj pozitivan šok, da je što se Vulić to i nekima neće svidjeti, ali to je život, jednom drugom zgodom će doći Vulić ponovo umjesto Radoveze neka drugo, jer to je život. Ali mislim da je ovo čisto zaslužena titula, kad je najdulje bio na čelu prvenstvene tablice i eto, rekao bih, veseli se Splita i veseli se Dalmacije. Pa što reći nego da čovjek mora biti sretan zapravo rođenja, kako gledaš, kako živiš i sa Hajdukom i Hajduka gledaš, Hajdukom se veseliš, Hajdukom tuguješ, Hajdukove utakmice proživljavaš kao nešto najosobnije, da kako da sam sretan kao i svi ovdje. Hvala Hajduku, hvala svima u upravi Hajduka koji su radili i izdržali sve ovo. Hvala svim trenerima koji su ga vodili, hvala igračima i hvala cijeloj ovoj publici koja je predivna, koja je napravila takav štimu koji jedino zapravo Split i može napraviti. Što reći, ja sam zadovoljan što je Hajduk osvojio prvo mjesto. Nije druga ništa. Ono ništa smo rekli, to smo ispunili. Hvala vam na tom. Kada ste se osjećali kada je dosta navijača iz publike iz Splita došlo i navijalo igra iz Zadre, volimo te mi? Sigurno, ja kao
stojiti za Zadra je kao jedan od, kako rekao, bojitelja u nogometnom klubu Zadar, da sam sretan i ponosan što imam navijača iz cijele Dalmacije. Razlika između Hajduka i Dinama je da se Hajduk voli. I ovi stadion je danas pokazati, zato je Hajduk prvak. A šta je to, to niko ne može sreći. Hvala vam svima. Thank you.
ta nadoveza, titula je u Poljudu, a Pere se opet vraća na kat. Pa slušajte, to je normalna jedna stvar u našem poslu. Ja sam vojnik i moram poštivati odluke vrhovništva. I prije, sam isto prije ove tri utakmice isto tako poštivao odluku da budem tu. To uopće nije bitno. Ko će biti trener, važno je da Hajduk ide napred. Ostajete u omladinskoj školi, izuzetne rezultate polučili su i kadeti, juniori, dvije titule. Pa gledajte, ja se malo i šalim da svugdje imam male prste u ove tri titule, kao prva ekipa, kadeti, juniori. Nastavit ćemo i dalje da držimo taj nivo, da budemo perjanica hrvatskog nogometa i u mladima, i u starima, i u srednjima, jer Hajduk je samo takav i on je naučio na trofeje, on je naučio da ima najjače kriterije što se tiče nogometa. Da su vam rekli morate ostati treneri dalje, nismo našli novog trenera, bili ostali. Pa gledajte, opet ponavljam isto, ja smatram da je klub poluvojna formacija i kako vrhovništvo, odnosno čelni ljudi odluče, mi se moramo pokoravati, moramo biti tu i da nisu našli neko rješenje, to je bilo i prije dogovor. Normalno, opet bi pokušao, opet bi stao na raspolaganje klubu, na raspolaganje Hajduku i na raspolaganje svim navijačima koje čine klub. Ja. Igor Štimac, prvenstvo osvojeno, sada dolazi još jedan težak dio posla, to je poslagati za sljedeću godinu momčadi i pokušati ući u Ligu prvaka. Znamo već ime novog trenera. Ne znamo, očekujemo danas sastanak uprave na kojem će se odlučiti ko će biti trener Hajduka u idućoj sezoni. Već svi znamo da je kandidat broj 1 Ivan Katalinić, treba samo usuglasiti financije vezano za ono što bi novi trener trebao zarađivati u idućoj godini. Kako će izgledati igrački kadar? Neki odlaze, mnogi će vjerojatno i doći na probu. A čujte, teško je govoriti o tome ili razmišljati na način da možemo sad u ovom momentu dovoditi igrače na probu s kojima bi eventualno računali da ćemo se probiti u Ligu prvaka. Osnovna stvar je pitanje financiranja kluba, kako i na koji način će se to riješiti. Ukoliko se u narednih 10 dana ne riješi nekakav budžet osnovni sa kojim bi mogli raspolagati vezano za dovođenje kvalitetnih igrača, onda jasno nema ništa od Lige prvaka. Ja sam isto tako tu nemoćan, moram sačekat da vidimo da li ima ikakvih mogućnosti da se nekakvi novi zainteresirani ulagači pojave u Hajduka. Mislim da nam je nužno u ovom momentu negdje oko 1,5 milijuna eura koji bi nam omogućili dovođenje 3-4 kvalitetna igrača, što bi nam svakako povećalo šanse da se na kvalitetan način pokušamo izboriti u tom proboju do Lige prvaka. Darko Miladin, baš si zgodan u tom dijelu, mogao bi ga češće nositi? Pa i mogao bi, ovo je sad probno. Kad se ženiš, možda ćeš sljedeći put ga onda obući. Pa ne, ja mi daću ga prije obući pak. Znači nećeš tako skoro pred oltar. Dobro, jedan kratki komentar cijelog prvenstva. Pa ja mislim da smo stvarno zaslužili da osvojimo prvenstvo, da smo cijele godine bili na tronu i imali smo čak i 5 bodova prednosti nad Dinamom. Malo smo na kraju popustili što nam se i vratilo, znači da smo se izjednačili s njima i ušli smo u jednu uzbudljivu završnicu, ali ipak smo pokazali kaj najteže da smo pravi i da smo zasluženo osvojili prvenstvo. Kako ocjenjuješ ovu sezonu i tvoje igre u njoj? Pa dobro, svaka sezona nosi nešto svoje. Ovu sezonu sam imao isto tako puno ozljeda, tako da nisam igrao dosta utakmica, ali mislim da u zadnjim utakmicama sam ušao u formu i da mi je jedno žao što je sada gotovo prvenstvo.